Ćao dragi moji, dobrodošli na moj kanal Di kuhinja. Ako vam se svidi moj video, kliknite like i ako želite da me dalje pratite, kliknite na subscribe. Ja sam danas odlučila da vam napravim pogaču koja se zove jogurt pogača. Veoma je jednostavna, meka i ukusna pogača. Pa da počnemo. Ovdje imam oko 700 grama brašna, mekog pšeničnog brašna. Ovdje imam oko 150 grama jogurta, oko 50 grama maslaca. Mora biti rastopljen maslac. Imam jednu kašiku šećera, jednu kašiku soli i oko 7 grama girme. I ovdje imam oko 100 ml toplog mlijeka. I onda ću vam se kasnije javiti. Sada ću dodati ovdje na sredinu ovo toplo mlijeko. Znači oko 100 ml. I onda ću dodati kvasac. Kvasac ću dodati tako, znači 7 grama kvasca. I onda ću promiješati. Tako, i pustiti malo da uđe. Tako. Onda ću dodati znači jednu kašiku soli i jednu kašiku šećera. I onda to tako opet fino promiješajte. Tako. Treba se sve fino promiješa. I onda ću dodati maslac. Oko 50 grama maslaca i oko 150 grama jogurta. Evo ovako, ja ću to tako uraditi sve sa kašikom. I onda to sve treba fino lijepo zamijesiti i ostaviti tijesto da stoji jedno 20 minuta na sobnoj temperaturi. I tijesto mora biti mekano. Evo, ja sam tijesto zamijesila i ono izgleda ovako. Znači tijesto mora biti mekano i sada ću ga poklopiti sa ovim i ono mora stojiti još jedno 20 do 25 minuta na sobnoj temperaturi, pa će se kasnije opet javiti.